Glava 31. Riječi cara Lamuela, sabrane riječi kojima ga je učila mati njegova. Šta, sine moj, šta, sine utrobe moje, i šta, sine zavjeta mojih? Ne daj krijeposti svoje ženama, ni putova svojih onima što satiru careve. Nije za careve, Lamuelo, nije za careve da piju vino, ni za knezove da piju silovito piće. Da ne bi pijući zaboravio uredbe i izmijenio pravicu kojemu nevoljniku. Podajte silovito piće onome koji hoće da propadne i vino onima koji su tužna srca. Neka se napije i zaboravi svoje siromaštvo i da se više ne sjeća svoje muke. Otvaraj usta svoja za njemoga, za stvar svih namijenjenih smrti. Otvaraj usta svoja, sudi pravo, daj pravicu nevoljnome i ubogome. Ko će naći vrsnu ženu? Jer vrijedi više nego biser. Oslanja se na nju srce muža njezina i dobitka neće nedostajati. Čini mu dobro, a ne zlo, svega vijeka svojega. Traži vune i lana i radi po volji rukama svojim. Ona je kao lađa trgovačka, izdaleka donosi hranu svoju. Ustaje dok je još noć, daje hranu čeljadi svojoj i posao djevojkama svojim. Misli o njivi i uzme je, od rada ruku svojih sadi vinograd. Opasuje snagom bedra svoja i krijepi mišice svoje. Vidi kako joj je dobra radnja, ne gasi joj se noću žižak. Rukama svojim maša se preslice i prstima svojim drži vreteno. Ruku svoju otvara siromahu i pruža ruku ubogome. Ne boji se s njega za svoju čeljat, jer sva čeljat njezina ima po dvoje haljine. Pokrivače sama sebi gradi, tanko platno i skerlet odjelojo je. Zna se muž njezin na vratima kad sjedi sa starješinama zemaljskim. Košulje gradi i prodaje i poja se daje trgovcu. Odjelo joj je krijepost i ljepota i osmijeva se na vrijeme koje ide. Usta svoja otvara mudro i na jeziku joj je nauka blaga. Pazi na vladanje čeljadi svoje i hljeba u ljenosti ne jede. Sinovi njezini podižu se i blagosiljaju je. Muž njezin također hvali je. Mnoge su žene bile vrsne, ali ti ih nadvisuješ sve. Ljupkost je prijevarna i ljepota tašta. Žena koja se boji gospoda, ona zaslužuje pohvalu. Podajte joj od ploda ruku njezinih i neka je hvale na vratima djela njezina.